Centralni predizborni skup naše stranke u Gračanici je otvorio predsjednik naše stranke BiH Predrag Kojović, koji je kazao da će mnogi nakon ovih izbora ostati iznenađeni onim što će napraviti naša stranka. Ne može u ovoj zemlji biti dobro Bošnjacima ako ne bude Srbima i Hrvatima. Gračanica je bila prvi općinski odbor naše stranke koji je formiran izvan Sarajeva. Meni je uzor u radu, u politici, u odnosu prema BiH Amir Hasičević, kazao je u Gračanici Peđa Kojović. Sabina Ćudić, potpredsjednica naše stranke BiH, je kazala da moramo u sebi pronaći one dobre stvari koje odmah otkriju ljudi koji dolaze sa strane. Neke stvari koje radi naša stranka, mnogi stranci smatraju da bi mogle biti evropski model djelovanja. Mi smo jedina stranka koja je dominantno do sada bila sarajevska i koja je progovorila o neravnomjernom razvoju BiH. Mi smo kazali da u raspodjeli prihoda Gračanici TK se mora vraćati puno više. Zvezdan Karadžin je kazao da kad vidi ovako punu dvoranu kao u Gračanici, da to ulijeva nadu da sve ovo što radi naša stranka nije uzaludno. Dozvolite nam da promijenimo ovo stanje u kome nas drže zatočenim četvrt vijeka. Mirjana Marinković-Lepić je pozvala građane da više ne opraštaju onima koji nas unesrećuju. Oni su navikli na naše opraštanje. To je postao dio njihove strategije vladanja. Mirela Trepanić, kandidatkinja naše stranke na listi za Skupštinu TK, je poručila: recite mladim ljudima da je ovo njihova zemlja. Recite im ako ne može drugačije, onda ćemo dići i revoluciju samo da promijenimo stvari i da ovako kao do sada više ne živimo. Amir Hasičević, nosilac federalne liste, je kazao: ova zemlja može bolje. Kako raste naša stranka, tako raste i uvjerenje da se moramo suprotstaviti i promijeniti stvari. Moramo to zbog toga što oni kao vlast u mandatu potroše na sebe 10 milijardi maraka, što 30.000 ljudi ne umire od gladi zahvaljujući narodnim kuhinjama. Mladi ne odlaze, oni bježe od ovog stanja u kome nas drže. Selim Bešlagić je kazao: čujem lijepu vijest, u TK se rodilo 10 djece. Čujem drugu lijepu vijest, u Sarajevu otvoren novi zatvor i ima se gdje širiti. I onda čujem: danas su 4 autobusa mladih napustila BiH, a ova administracija samo u ovoj godini zaposlila 21.000 ljudi. Oni su izgubili svaku mjeru i to se mora iz temelja promijeniti. Kandidat naše stranke za predsjedništvo BiH Boriša Falatar u Gračanici je kazao da je Gračanica simbol naše stranke. Vrijeme je da izgradimo bolju zemlju. Od šačice idealista narasli smo na političku snagu koja može promijeniti puno toga. Ova zemlja može bolje ako budemo zajedno i tačka, kazao je u Gračanici Boriša Falatar.